sad je što se tiče našeg rasporeda ona tema gdje je pisalo nova zanimanja. Koja su to nova zanimanja koja bi osigurala mladima da nakon izlaska sa studija ne idu ravno na burzu za zapošljavanje, nego na svoj prvi posao? S jedne strane, mnogo je onih koji studiraju i žele studirati, a s druge strane, mnogo je nezaposlenih. Pa se pitamo u čemu je greška? Možda u tome što se mnogi školuju za zanimanja koja zapravo više nisu potrebna, a s druge strane, mnogi ne znaju koja zanimanja bi bila potrebna. Evo informacije. Male mogućnosti za zapošljavanjem nakon fakulteta, kako sad kod nas stvari stoje, imaju studenti na društvenim smjerovima. Među njima će najbolje proći anglisti, no velike šanse imaju oni koji završe tehničke fakultete, posebice strojarstvo. Inženjeri strojarstva su ti koji zapravo su vrlo značajni kad je u pitanju obnova gospodarstva, posebno industrializacija, odnosno reindustrializacija. Tu su strojari pa gotovo ključni. A zašto su baš strojari? Zato što naša znanja koja mi ovdje učimo, te naše mlade studente i dečke i ljude, omladinu, su takova da pokrivaju, mi ovdje učimo dakle inženjerstvo, odnosno brodogradnju, strojarstvo i zrakoplovstvo. A u okviru samog strojarstva stiču znanja od proizvodnih tehnologija, od projektiranja, od energetike, od procesnog inženjerstva, od računalne tehnike, od menadžmenta, od materijala, dakle znanosti o materijalima. I sva ta znanja su strašno dobar temelj za uključivanje u industriju. Iako je teško izdvojiti nekoliko najatraktivnijih s obzirom na to da ovdje stječu znanja za širok spektar zanimanja budućnosti, najvažnije su ona povezana s alternativnim izvorima energije i menadžmentom. Za razliku od nekih drugih fakulteta, za ovim je interes ipak veći nego što ima slobodnih mjesta. Popunjeni su već na prvom upisnom roku. Ljudi su svjesni da znanja koja tu stječu i ono što nauče da im vrijedi. To nije jednostavno, nije lako, to relativno dugo traje, ali to se na kraju isplati. S obzirom na moć farmaceutske industrije u svijetu i u nas, studente farmacije čeka svjetla budućnost. No, sjećate li se vremena kada su u Hrvatskoj svi željeli studirati medicinu? Danas je situacija potpuno drukčija, pa ipak oni koji se odluče za ovaj poziv imaju osiguran posao. Liječnika, doktora medicine zaista nema na birovu za zapošljavanje, oni mogu naći ovog trenutka posao negdje u Hrvatskoj. Naravno, ako žele raditi u nekom gradu ili u nekoj ustanovi specifičnoj, da trebaju čekati neko vrijeme da se oslobodi radno mjesto. Ali u ovom trenutku su liječnici u Hrvatskoj iznimno traženi. Ja mislim da su najtraženije specijalizacije, odnosno specijalnosti kirurgija, ginekologija, interna i pedijatrija, ali nedostaje i ostalih liječnika. Mi na fakultetima medicinskim imamo veliki problem kako regrutirati ponajbolje studente da se bave znanošću kao svojom primarnom vokacijom, jer vi ne možete imati dobro medicinsko učilište, dobar fakultet bez dobrih temeljnih znanosti, bez dobrih temeljnih katedri. Tu je još veći motivacijski problem, jer su plaće u znanosti i visokom školstvu još lošije nego što su u zdravstvu. Zapravo već duže vrijeme nezaposlenih matematičara gotovo da i nema. Šta više, osobito kad govorimo o profesorima matematike ili u današnjoj terminologiji magistrima edukacije matematike, mi imamo vrlo veliki deficit u našim školama. Ja mislim da ukupno profesora matematike i učitelja matematike u srednjim i osnovnim školama nedostaje otprilike oko 500 trenutno u Hrvatskoj. Naši diplomirani matematičari koji završe financijsku i poslovnu matematiku, a također i matematičku statistiku, zapravo su vrlo traženi jer zapravo danas ne samo u svim drugim disciplinama, nego i zapravo praktično u svakoj djelatnosti je potraga za matematičarima i statističarima vrlo naglašena. Matematičari su vrlo traženi, za razliku od nekih drugih možda disciplina, vi možete paralelno osim profesorskih studija završiti i ove, recimo uvjetno inženjerske. Ti su studiji podjednako teški, a ovi, kažemo, inženjerski pružaju u startu znatno veće izglede. Problem je i što mnogi odlaze u inozemstvo jer nisu prepoznati, a ni dovoljno angažirani. No ako ste informatičar, posao vam je svugdje zajamčen. Dakle, o ovoj ćemo temi, pogotovo informatičarima, sada govoriti. Moji su gosti profesor dr. znanosti Vedran Mornar, predsjednik Nacionalnog vijeća za visoko obrazovanje. Dobro jutro. Dobro jutro.
I Hrvoje Balen, dopredsjednik Hrvatske udruge poslodavaca za informatičke i komunikacijske tehnologije. Dobro jutro. Povod nam je vrlo lijep jer prvi put sudjelujemo u 35 zemalja i 65 miliona stanovnika ovog našeg globalnog planeta u europskoj inicijativi koja se zove e-Skills Week. O čemu se radi? Dakle, tjedan ICT zanimanja i digitalnih kompetencija je manifestacija Europske komisije. Obilježava se zaista u cijeloj Europi i cilj je skrenuti pažnju mladima na ICT zanimanja, to jest zanimanja informacijskim komunikacijskim tehnologijama i ljudima na važnost ljudima na važnost digitalnih kompetencija, to jest služenja računalnim tehnologijama. Hrvatska je po prvi put zaista u ovom tjednu uključena sa velikim brojem manifestacija. Nadam se da ćemo nakon ovog tjedna biti pametni, da ćemo moći prenijeti tu poruku da se ovdje nude zanimljiva radna mjesta, vrlo globalna, puno bolje plaćanje od prosjeka. I u Hrvatskoj puno bolje plaćanje. Pa čak i u Hrvatskoj još uvijek su ta zanimanja nekih 25 do 30% bolje plaćena nego ostatak radnih mjesta. Meni je zvučalo nevjerojatno, ali jedan od razloga zbog kojeg je inače u Europi pokrenuta ova inicijativa jest što je nedovoljan broj mladih zainteresiran za ova zanimanja. Kako je to na sveučilištu? Kakve su kvote? Jeste li zadovoljni uopće kvotama koje postoje? Naravno da nisam. Pa naše su upisne kvote na sveučilištu više posljedica povijesti nego potreba tržišta rada. A djelomično su i posljedica marketinga. Jer naime kad dijete od 18-19 godina vidi da može upisati studij menadžmenta, odmah to poveže sa menadžerskim ugovorom i eto ga na studiju ekonomije. Kod nas praktički 50% mladih ljudi studira ekonomiju, većinom nešto pravo, nešto malo druge društvene znanosti, a svega možda 25% ide u tehniku. Meni je drago što i današnji ministar prepoznao potrebu za većim brojem studenata tehnike i prirodoslovlja. Mislim da se moramo gledati u zemlje poput Finske u kojem je taj omjer bitno drugačiji. Rekli ste studenata, što je sa studenticama? Studentice se tradicionalno manje odlučuju za računarstvo, za tehničke znanosti. Djelomično to isto posljedica predrasude. Danas to više nisu struke plavih kuta, šrafcigera u ruci, pentranja po dalekovodu. Danas je to manje više sve soft. Zato je važna jedna od radionica, jedna od tema u ovom e-Skills Weeku, odnosno tjednu vještina, a to je baš ICT zanimanja u kojima se žene vide ili bi se trebale vidjeti. Točno, evo, uspjeli smo animirati CESI, znači udrugu CESI koja se bavi edukacijom, je pretežno ženska udruga, i jednu inicijativu simpatičnu koja se zove Girl Geek Dinner, da organizira radionicu koja je zadatak pronaći upravo te slabosti zašto se žene ne odlučuju, djevojke zašto se ne odlučuju na karijeru u informacijsko-komunikacijskim tehnologijama. Pardon, što vas prekidam da odmah kažemo, ta radionica dane, za one koji su sad zainteresirani, mogu li doći ili je otvorena za sve? Pa koliko znam, prijave su još uvijek otvorene, sad da li su kvote popunjene, mislim da se ide do 50 ukupno, da se očekuje djevojaka da će biti. Radionica zaista danas, pogledajte na stranicama e-skills.hr sa 2L i prijavite se ukoliko ste zainteresirani definitivno za ovakvu jednu akciju. Što je s privredom koja danas možda nije u potpunosti svjesna važnosti ovih zanimanja, pa neka stvari još uvijek radi sporije, zaobilazno, umjesto da se koristi ovim vještinama i znanjama, ako ne vlastitim, onda barem nekih mladih novih stručnjaka? Pa to možemo gledati sa dva aspekta. Jedan od tih je upravo ovo što ste rekli, koliko smo informatizirani, koliko koristimo informacijsko-komunikacijske tehnologije da nam olakšaju život. Na tom segmentu imamo sigurno još puno posla, od služenja raznih servisa do informatizacije središnje države i tako dalje. Međutim, ako gledamo s one druge strane poslodavačke, znači što poslodavci traže, u području informacijsko-komunikacijskih tehnologija vidjeli smo jučer istraživanje koje je bilo prezentirano, poslodavci u Hrvatskoj i dalje zapošljavaju nove IT stručnjake, imaju potrebu ih zapošljavati. Što bi to sad značilo u sveučilišnom kontekstu? Koliko bi bilo optimalno imati recimo studenata i na koji način ih za točno koja zanimanja usko specijalizirano pripremiti? Jer i ovo se čini kao uska specijalizacija, ali unutar toga još postoji itekako mnogo fahova. Ja sam uvijek protiv uskih specijalizacija. Ja mislim da je naše tržište rada premalo da bismo se mogli u njemu usko specijalizirati. Ja sam uvijek pristaša takozvanih generičkih znanja, dakle znanja koje će vam omogućiti da se dalje usavršavate kroz život. Tema je naravno cjeloživotno učenje koje je kod nas gotovo nepoznanica. Svega 3% Hrvata sudjeluje u nekom obliku cjeloživotnog učenja. To nije dobro. Međutim, jedna od ključnih kompetencija, zato smo vjerojatno danas ovdje,
novog modernog doba je digitalna kompetencija. Europska unija je to prepoznala. 4 su osnovne, još 4 dodatne kompetencije za cjeloživotno učenje. Komunikacija na materinskom jeziku, komunikacija na stranim jezicima, matematička kompetencija i digitalna kompetencija. Dakle, ako se to uči u školama, a nadam se da će sad nova vlast to propagirati, onda će biti kasnije svima lakše da rade i uče kroz život. Oni su već najavili, kad govorite o novoj vlasti, od prvih razreda nekakvo informatičko obrazovanje. A što je s ovim cjeloživotnim dijelom? Nudimo li mi na našem tržištu cjeloživotnog obrazovanja dovoljno tečajeva, dovoljno edukacije, pa ljudi možda ne znaju, nisu motivirani, informirani, zainteresirani, ili nam i tu još nedostaje logistike? Mislim da da. Mislim da tečajeva ovaj čas ima dovoljno, ali mislim da tečaj gotovo formiranu osobu neće do kraja osposobiti za neku struku. Može joj pomoći lakše naći posao u nekoj struci koja nije usko vezana uz informacijske tehnologije. Ali mi moramo ipak razmišljati malo dalje. Mi moramo razmišljati o nečem što ja zovem reindustrializacija Hrvatske. Hrvatsku treba reindustrializirati. Pritom ne mislim na visoke peći. Pritom mislim na industriju softvera. Pritom mislim zašto ne na industriju znanja. Zašto mi ne bismo recimo imali industriju koja proizvodi visoko kvalificirane kadrove bilo kojih struka. Zašto nam ne bi ponovo počeli dolaziti nesvrstani, kako smo ih nekad zvali, na studiju u Hrvatskoj. Da, ne možemo se baš mjeriti i utrkivati sa Silicijskom dolinom, ali zašto ne bismo bili jedan mali dio tog globalnog svijeta. Još su neke zanimljive radionice u planu ovaj tjedan. Među njima će biti posebno zanimljiva mladim, budućim stručnjacima ili znanstvenicima ICT tehnologije, ona koja ima veze s certificiranjem. Što ona točno donosi? Pa evo, konkretno u suradnji sa Agencijom za strukovno obrazovanje, sa Microsoftom, Hrvatska Visoka škola za primjenu računarstva Algebra provodi jednu takvu akciju koja je cilj učenicima srednjih škola, prvenstveno strukovnih, jer oni imaju dovoljno znanje i kompetencije u tom segmentu, pružiti mogućnost besplatnog polaganja prvog međunarodnog certifikata, konkretno MTA, takozvani Microsoft Technology Associate, i to iz 2 područja, mreže i operativni sustavi, i to je zaista potpuno besplatno. Njima je u sklopu cijele priče osigurana i priprema besplatna koja će se održavati. Evo, prvi ciklus će već sad u srijedu, bit će i drugih novih termina tijekom travnja, kada će se moći doći informirati malo više o tim ispitima, saznati nešto više o tome i rezervirati svoj termin za polaganje. Preduvjet, samo preduvjet za to je da ipak na internetu dođu na stranice od organizatora i da polože predispit koji je nekako ipak predtest za ulaz, da li oni imaju dovoljno znanja polagati sam. Vjerujem da će ovo biti odlična pozivnica, da ne kažem mamac. Ja ću još samo pridodati, ako niste pri računalu u internetu, dakle, spomenuli smo danas radionica za žene i ICT. U srijedu u 12 akcija stekni svoj prvi certifikat, o kojem je sad gospodin Balen govorio. U srijedu od 17 do 19 radionica u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta za građane 3. dobi. Dakle, nikad nije kasno, nikad nismo prestari za naučiti informatička znanja i komunikacijske tehnologije. I u petak od 18 pa do kasno u noć natjecanje Hacking Night. O čemu se tu radi? Sad nek ostane kao 3 točkice. Dakle, hakiranje legalno, ponudit će vam, možete li, imate li sposobnosti, znanja i dovoljno vještina da to učinite. Sve pogledajte na eSkills.hr. Vama hvala lijepa na dolasku i na gostovanju. Hvala vam.